organizaciji nogometnog kluba Ivančica, ove je nedjelje velikim finalom završeno 24. izdanje otvorenog zimskog malonogometnog prvenstva Ožujski kup Ivanec 2007. Evo večerašnji happening, kao što sam rekao, opravdao je sve ono što smo mi očekivali. Dakle, i na planu kvalitete igre i isto tako i na planu posjete. Moram reći da smo ove godine predmijevam imali sigurno kvalitetu koja je nadmašila, rekao bih, sve dosadašnje. Isto tako, posjeta je bila izuzetna, što potvrđuje da su ljudi prepoznali da se ovdje igra stvarno dobar nogomet. Nakon 159 odigranih utakmica, u kojima je snagu odmjerilo 75 momčadi, dobiven je novi pobjednik turnira. Autosalon Bokšić Promet nije uspio obraniti prošlogodišnji naslov. I veliko je finale, zahvaljujući strelcu jedinog pogotka Daliberu Mođaniću, pripalo momčadi Mile Irenova iz Koretinca. Hvala Bogu da smo postigli taj pogodak, da smo pobjedili, svi smo sretni. To utakmica normalno bila je čvrsta, to se je očekivalo. Ko zabi gol, taj će dobiti, to je jedan puta jedan. S tim kad smo došli do finala nije mala stvar. Htjeli smo obraniti, puno kao još niko nije napravio. Možda malo sudsko navijanje kontra, ali to je čovjek, kako se veli, iz naše općine. Tako da bude pokal sve jedno ostao u Maruševcu. U utakmici za treće mjesto krapinski Mal Gal bio je bolji od zagrebačkog Marku Škleta. Osim što su se nakon dugih 12 godina sudjelovanja na ovom turniru okitili titulom najbolje momčadi, pobjednička ekipa u svojim redovima ima i sva tri pojedinačno nagrađena igrača. Alen Jukić proglašen je najboljim vratarom. S 13 postignutih pogotka Daniel Novak prvim strelcem, dok je za igrača turnira izabran Krešimir Čivrak. Pa mislim, stvarno je fenomenalan osjećaj, ali normalno trebam se zahvaliti prvo svim svojim suigračima, jer bez njih to ne bi bilo moguće. Ne? Tako da, velim, stvarno sam sretan i prije svega najvažnije je bilo da smo osvojili turnir, jer naš sponsor Mile, to je čekal 12 dugih godina i to mu je bilo ono, skoro neću reći sve na svijetu, ali jako, jako važno. Tako da, ovo je došlo ono samo po sebi. Hoćete onda pošteno proslaviti naslov? Pa normalno, ja mislim da do sutra. A završni je dan turnira ponudio i još jedan finalni susret. Po prvi je puta ove godine u sklopu Ivanečkog prvenstva odigran i malonogometni turnir za žene, koji je okupio 8 ekipa. Najbolje od njih su nogometašice Dinamo Maksimira, koje su u susretu za prvo mjesto s uvjerljivih 10-0 svladale ekipu Sračnica. Bila nam je čast sudjelovati na ovom turniru, biti sa njima, igrati u finalu. Bili smo svjesni da idemo u tešku utakmicu, ipak su oni prvaci Hrvatske, ali dali smo sve sebe, borili smo se do zadnjega. Je li vas publika bodrila? A je, hvala Bogu. Znaju i sami da... Znači, polako se privikavaju na ženski nogomet? Da, polako prihvaćaju ženski nogomet i to mi je drago. Ispunjena dvorana Ivanečke srednje škole, poznata malonogometna imena i dramatično finale, i ove godine potvrdilo zašto se prvenstvo u Ivancu smatra najboljim malonogometnim turnirom nakon zagrebačke kutije Šibica.